Dobar dan! Pa, ova knjiga je stvarno dobra. Znate šta? Mogla bi vam je preporučiti. Ova knjiga ima dva nastavka. Unutra vas čeka 10 genijalno groznih priča o najgoroj djeci na svijetu koja su ikad kročila kuglom zemaljskom. Ovo izazov ne morate čitati. To vam nije istina. Ovo je najzanimljivija knjiga. Lako se čita i obogaćena je ilustracijama. Tu će biti najgore djece, vjerujte mi. Zamolite roditelje da vas i vašu braću i sestre odvedu u jednu knjižnicu da posudite jedan primjerak najgore djece na svijetu ili da odete u knjižaru i kupite jedan primjerak. Ako vam je ova knjiga sad već pomalo dosadna čitat, možete uzeti i ostale dijelove. Ali da vidimo koje sve to groznu djecu imamo ovdje. Opa, imamo Slinovog Slavku i Bojana Krilovića. Mislim da ćete se dobro načitati ovdje. A sad, ako vama ne smeta, ja ću se vratiti knjizi i pozdraviti vas. Bok!